nama je stigao prvi gost u studiju. Sa nama je Marko Boko. Dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro. Marko će nam objasniti sve o europskim parlamentarnim izborima koji nam se približavaju, ako se ne varam. Jako brzo. Mi smo u kampanji već neko vrijeme, tako da je nama to doslovno preko sutra. Iako na razini javnosti diskusija se tek počinje zagrijavati. Ali naravno, do 26. svibnja, kada se održava izbori u Hrvatskoj, to će biti glavna tema u određenom trenutku. A gdje nam je Hrvatska sad zapravo, s obzirom da smo mi nekako zadnji pristupili Europskoj uniji, gdje smo mi po pitanju tih izbora? Tako je, mi smo tu najsvježija država članica. Ovo će biti treći izbori za Europski parlament u Hrvatskoj, iako drugi pravi, recimo to tako. Prvi su se održali 2013. godine kad smo ušli u Europsku uniju, tako da tih godinu dana popunimo. 2014. su bili redovni izbori. I sada 2019. godine dolaze drugi pravi, recimo to tako. Oni se održavaju do 23. do 26. svibnja, ovisno o nacionalnim zakonima u svakoj država članica. Kod nas će to biti najvjerojatnije u nedjelju 26. Dakle, oni još nisu službeno raspisani, međutim, znamo da su kod nas izbori nedjeljom, a kako su izbori u ta tri dana, to će biti tada. A izbori se u Europskoj uniji održavaju od 1979. godine, tako da sada osmi saziv Europskog parlamenta završava svoj mandat. Europski parlament kao institucija je imao različite pristupe u obrađivanju ili odrađivanju te kampanje, recimo to tako. Ona je uvijek bila informativna jer Europski parlament kao institucija, kad je kampanja, dakle, predizborna ili kad su sami izbori, ne ulazi u to koga bi građani trebali birati. Već podiže zapravo svijest o tome da je važno izaći na izbore, da je važno sudjelovati. Tako da mi nekad znamo reći da u toj našoj kampanji posvješćivanja građanki i građana, da radimo svojevrsni mali građanski odgoj, zbog toga što zaista pokušavamo građanka i građanima, ali prije svega mladima, pokazati i objasniti zašto je važno izaći na izbore i zašto je važno sudjelovati. Prije je to bilo malo drugačije. Ovoga puta je Europski parlament odlučio pokrenuti kampanju koja se zove ovaj put glasam.eu, koja ide od dole, recimo to tako, iz, ono, s ulice, iz kvarta, dakle iz neke naše zajednice, i pokušavam zapravo mobilizirati što veći broj građana, prije svega tih mladih, mladih profesionalaca, učenika, studenata i slično, svih onih koji zapravo na svakodnevnoj razini imaju nekakvu direktnu korist od članstva Hrvatske u Europskoj uniji, a možda nisu svjesni toga, i onda kad trebamo zapravo donositi odluku o tome kako će Europska unija izgledati u narednih 5 godina, oni ne izađu na izbore. Imamo još hrpu pitanja za tebe, ali ajmo pogledati video pa se onda vraćamo u studiju. Ajmo. Svima, ja sam Iva, nalazim se u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici gdje je u tijeku jedna krasna konferencija. Svi oni koji su ovdje sigurno će se uključiti i u ovaj hvale vrijedan projekt Hrvatskog ureda Europskog parlamenta, ali uključite se i vi. Dobrodošli na jednu od rasprava u kojima ćemo vas pokušati potaknuti da ozbiljno razmislite o predstojećim europskim izborima našim. Na izbore za Europski parlament treba izaći zato što svaki građanin treba dati svoj doprinos, treba ocijeniti politiku, treba odabrati najbolje. Dakle, to se tiče i svih izbora u Hrvatskoj, odnosno u svakoj zemlji. Europe first, but Croatia in the mind. Ali jednako tako izbora za Europski parlament. Europska unija je dio naše sadašnjosti i naša budućnost. Važno je uključiti se aktivno u sve procese donošenja odluka, a prvi korak je izlazak na izbore za EU parlament. Smatram da je vrlo važno izaći na izbore svake, a posebno na ove sljedeće za Europski parlament. Važno je uključiti se, odlučivati o svemu i ne ostati pasivan. I posebno se obraćam mladim biračima.
U demokraciji nema nevažnih izbora. Europski parlament predstavlja više od pola milijarde građana Europske unije i vrlo jasno treba istaknuti činjenicu da se dobar dio zakona o kojima se raspravlja i koje usvaja Europski parlament primjenjuje direktno na građane Republike Hrvatske. Ja sam Milica i dolazim iz gimnazije Vukovar, jedne od škole ambasador Europskog parlamenta i ovaj put glasam zbog bolje budućnosti za sve nas. Europska unija pruža puno prilika, puno mogućnosti, moramo ih iskoristiti. Želimo li nešto prilagoditi, moramo biti u mogućnosti utjecati na donošenje odluka. Priključite se na stranici ovajputglasam.eu. I da prosto napravite korak u pravome smjeru. Mladi prijatelji, glasajte. Također je to i hashtag koji možete koristiti na društvenim mrežama, a osim zbivanja u digitalnom svijetu ima ih mnogo i u analognom. Stoga glasajte, jer tako sami kreirate svoju budućnost. Evo, vidjeli smo ovaj lijepi video. Ono što me zanima je zapravo kolika je izlaznost na glasanje, koliko su mladi danas uopće zapravo svjesni svega po pitanju ovog i svog utjecaja na Europski parlament? Pa ja bih rekao da je razina sudjelovanja građanki i građana u demokratskim procesima, samim time i izborima, u opadanju. Ako gledamo europske izbore od 1979. godine, izlaznost je svaki put bila sve manja i na proteklima, zapravo na posljednjim izborima, mislim da smo dotakli nekakvo dno ispod kojeg se nadam da nećemo ići. A što se tiče Republike Hrvatske, izlaznost je bila svega 25%. I ako gledamo trendove država članica koje su zadnje ušle u Europsku uniju, mi smo u tom nekom bazenu sa, dakle, niskom izlaznosti. Međutim, ono što nas posebno zabrinjava je razina izlaznosti mladih. To je bilo svega 13%. Dakle, 87% mladih između 18 i 24 godine nisu izašli na izbore i zapravo su nekom drugom na taj način prepustili da bira njihovu vrlo, vrlo skoru budućnost. Uh-huh. I upravo zbog toga je pokrenuta ova kampanja, dakle, ovaj put glasam.eu, koja prije svega pokušava motivirati, podići te mlade sugrađanke i sugrađane da se aktiviraju i da zapravo nekim svojim aktivnostima pokažu javnosti, pokažu svima onima koji će se natjecati na ovim izborima, dakle svim strankama i kandidatima, koji su njihovi interesi, koja su njihova prava i za što se zapravo oni zalažu. Uh-huh. Koliko zapravo kandidata biramo i što oni zapravo mogu donijeti Hrvatskoj kao izabrani tamo u Europskom parlamentu? Mislim da je to možda nekako najvažnije osvijestiti mladima što to znači, zašto bi trebali izaći na izbore. Tako je. U Hrvatskoj, ali i u nekim drugim državama članicama, prije svega ovim novima, i dalje nije dovoljno podignuta svijest o važnosti europskih institucija, odnosno građani nažalost i dalje misle da Europski parlament, Europska komisija i ostale druge europske institucije i dalje ne igraju neku ulogu u našem svakodnevnom životu. Međutim, stvar je potpuno drugačija. Velika većina našeg nacionalnog zakonodavstva svoje korijenje vuče iz onoga što je zapravo napravljeno ili u komisiji ili u parlamentu ili slično. Dakle, ti ljudi koje mi biramo izravno utječu na našu vrlo, vrlo, kažem, skoru budućnost i zbog toga bismo zapravo i trebali sudjelovati na tim izborima. A što se tiče broja eurozastupnika koji će ići iz Hrvatske u Europski parlament, ta brojka je trenutno 11. Međutim, radi Brexita koji će se vjerojatno dogoditi 29. ožujka, ta brojka za Hrvatsku će se malo promijeniti, tako da mi biramo 12 eurozastupnika. Mm-hmm. Tako da ćemo vidjeti zapravo, naravno, ovisno o Brexitu i o cijeloj toj proceduri i cijelom kompleksnom procesu za koji još, iako znamo kako će vjerojatno završiti, no stvari dalje nisu potvrđene, mi računamo da ćemo imati 12 eurozastupnika, a Hrvatska je jedna izborna jedinica, tako da zapravo sve građanke i građani će birati između istih lista, tako da ćemo 26. svibnja vidjeti kako će to izgledati. Međutim, ono što znamo je da su ovo, recimo to tako, najizazovniji, najpolitički izbori za Europski parlament. Odnosi među snagama se drastično mijenjaju na razini Europske unije. Ove velike ustaljene stranke, grupacije će biti dosta izazvane od strane nekih novih političkih snaga. Tako da zapravo parlament je jedno živo
političko tijelo koje zaista jako utječe na, na svakodnevni život građanki i građana. A koja je razlika u odnosu na ostale izbore u Hrvatskoj? Pa mislim, izbori kao izbori, svi izbori su važni. Međutim, kažem, i dalje nije podignuta ta svijest o važnosti europskih izbora. Kažem, ti ljudi koje ćemo mi izabrati, koji će dakle ići u Europski parlament, će zajedno sa svojim europskim kolegama donositi zakone, propise, direktive i ostalu nekakvu dokumentaciju koja će utjecati na naš svakodnevni život. Tako da ja ne vidim da su oni manje važni od lokalnih izbora u Hrvatskoj ili od parlamentarnih izbora ili od izbora za predsjednika. Dakle, mi ćemo uskoro ući u jedan dosta izazovan ciklus izborni u Hrvatskoj. Puno izbora nam se bliži, tako da mi možemo vidjeti iz neke političke ili politološke perspektive da su ovi izbori početak tog ciklusa gdje će se stranke međusobno izazivati ili testirati sa svojim programima, sa svojim nekakvim novim opcijama, ali najveća zabluda je kad ljudi kažu da, odnosno birači, biračice, da njihov glas ne može nešto promijeniti. Mm-hmm. Mi imamo primjere sa posljednjih lokalnih izbora koji su bili, dakle, 2017. godine. U jednom gradu je u prvom krugu rezultat bio razlika samo za jedan glas. Dakle, u gradu gdje su tisuće ili desetine tisuća birača. Tako da, ono, kaže se, možda jedna lasta ne čini proljeće, ali jedan glas zaista može promijeniti cijelu sliku. Isto tako, kad gledamo analitiku izbora, pa kad vidimo koliko je poništenih listića bilo, a kolika je zapravo bila razlika između pobjednika i onoga koji je na drugom mjestu, možemo vidjeti zapravo da je bačen glas zaista bačen glas i da se nešto neće moći promijeniti na bolje. Tako da s tom idejom obilazimo teren, obilazimo gradove, županije, općine, sela. Jako puno radimo sa školama, sa organizacijama civilnog društva, sa akademskom zajednicom i zapravo pokušavamo dodatno verbalizirati zbog čega je važno sudjelovati i zbog čega su ovi izbori jako, jako, jako važni u odnosu na drugi, naravno. Kako ste poznate osobe uključili u ovu kampanju? Kažem, krenuli smo doslovno s građanima, s mladima i pokušali smo to isto tako zaokružiti na neku, neću reći višu razinu, ali možda na onu razinu koja je malo vidljivija na svojevrsan način u medijima. Naš ured generalno radi sa osobama koje su poznate, ne znam, u javnom i društvenom životu. Isto tako, to su osobe koje shvaćaju važnost izlaska na europske izbore, ali i važnost građanskog angažmana na bilo kojoj drugoj razini. Tako da smo odlučili te naše partnere uključiti na jednoj malo više razini, zapravo da pošalju isto tako javnosti poruku zbog čega će oni izaći na izbore i zbog čega oni smatraju da bi i ostali građani trebali izaći na izbore. Evo, u ovom videu smo mogli vidjeti neke od tih osoba. Dakle, Iva Šulentić, Gordan Kožulj, Stipe Pletikosa. Imamo spreman video, pa možda da ga pogledamo. Tako je, neću onda odavati. Da ne spojlamo. Ajmo pogledat pa ćemo se vratiti u studiju. Zahvaljujući vama je mjesto na kojem se susreću glazba, sport, poduzetništvo i umjetnost. Trenutačno od početka kampanje više od 10.500, uglavnom mladih Hrvata, već su se registrirali i uključili u našu kampanju ovaj put glasanje.eu. Iznimno nam je drago što je važnost europskih izbora prepoznala i Hrvatska udruga Nogometni sindikat sa kojom večeras potpisujemo izjavu o suradnji. Svjesni smo koju odgovornost imamo i koju poruku možemo dati mladima i ostalim ljudima, te naša krovna organizacija FIF Pro broji preko 60.000 članova u 60 zemalja. Imamo gotovo sve svjetske nogometaše pod sobom, tako da evo, nadam se da ćemo što bolje promovirati ove europske izbore. Nešto želi utjecati i promijeniti, sigurno EU parlamentarne izbore su negdje gdje se treba participirati, jer ipak smo dio te europske zajednice i u tom kontekstu možemo ostaviti velikog traga. Eto, izlazak na demokratske izbore je nešto što smo dugo htjeli i na neki način to treba i valorizirati, cijeniti, jedno od temeljnih ljudskih sloboda.
mislim da smo možda malo izgubili tu europsku perspektivu i svoj pogled na svoj položaj u Europi i zaokupljeni problemima u Hrvatskoj. Ukoliko ne izađemo na izbore, nemamo se pravo niti buniti na ono što se događa, odnosno ne događa kao posljedica naših akcija, odnosno pasivnost. Ako ja mogu s troje djece zatrpana pelenama do grla izaći, možete i vi. Projekt Zašu padaš je nešto što radimo sa predstavništvom Europskog parlamenta u Hrvatskoj. To je prvi YouTube quiz znanja u Hrvatskoj i koji promiče naravno znanje o Europskoj uniji i o zemljama članicama. Kroz cijeli projekt smo saznali i shvatili u stvari još bolje koliko je bitno izaći na glasanje i koliko u stvari koristi i dobrobiti imamo što smo članica Europske unije. Ono, kiša i neću izaći van glasat. Jednostavno, zaboli me i ne da mi se. Ovi su mi glupi, oni su mi glupi. Mislim da je trebalo dva svjetska rata u biti da se dokaže da Europa nakon tisuće i tisuće godina se ne treba klat, nego da mogu surađivati zajedno. Ostali ljudi koji nisu nikakvim strankama, ako izađu van, mislim da možemo biti Joker, gdje se ljudi iz stranaka neće truditi da dobiju glasove samo svojih, nego i ostalih građana. Mislim da je tu cijela naša snaga. Evo, vidjeli smo, kampanje su krenule punom parom, već su u dobrom zamahu, a što još planirate do svibnja napraviti? Dakle, kampanja na europskoj razini krenula još u lipnju 2018. godine i onda se ona polako granala ostatkom EU. Mi smo od onda uključeni i zapravo negdje od jeseni smo počeli organizirati niz aktivnosti ne samo u Zagrebu, već i diljem Hrvatske. Smatramo da je izrazito važno decentralizirati sve te aktivnosti i uključiti prije svega one mlade ili sve one inicijative koji žele sudjelovati, pomoći u našim aktivnostima ili pokrenuti nešto sami, da to zaista bude i van Zagreba. Ideja cijele kampanje, ovaj put glasam.eu, i ovim putem pozivam gledatelje da izvade svoje telefone ili laptope, da odu na tu stranicu i registriraju se. Ideja je da sve one koji se registriraju u Hrvatskoj, ih se registriralo gotovo 11.000 u ovom trenutku, na europskoj razini gotovo 200.000, zapravo dođu do neke ideje ili predlože nešto što bi oni mogli napraviti u svojoj zajednici, a naš ured im se tu stavlja na raspolaganje sa kontaktima prema medijima, sa nekakvom infrastrukturom, sa nekakvim promotivnim materijalima, prostorom i slično. I zapravo je ideja da mi kao ured ili Europski parlament sa europske razine ne govorimo što bi se trebalo raditi kako, već da ponudimo nekakav osnovni set tih skillova, infrastrukture ili slično, čime će građani zapravo koje će oni iskoristiti kako će početi nešto sami raditi. Bio to nekakav okrugli stol u mjesnom odboru ili nekakav, ne znam, sportski turnir u kvartu, sve to nešto kroz što zapravo Europska unija ili europske teme mogu prolaziti i na taj način zapravo se svijest o važnosti sudjelovanja i podiže na kraju krajeva. Ima li još nešto što bi trebali spomenuti i što vaš tim radi? Kao što sam rekao, naš tim je već do sada bio na terenu. Sad ćemo obići još jednom cijelu Hrvatsku, dakle od Vukovara do Dubrovnika i do Istre. Na taj način se pokušavam povezati sa razno raznim inicijativama, sa institucijama, sa školama, sa organizacijama civilnog društva, ali i u Zagrebu ćemo se naravno zadržati sa velikim dijelom aktivnosti. Obilježavat ćemo isto tako važne datume, važne događanja, tipa za Međunarodni dan žena ćemo isto raditi nešto što je, na koji način ćemo isto pokazati važnost samih izbora, ali i ljudskih prava, odnosno ženskih prava, tako da ćemo zapravo u nizu sektora organizirati nešto i na taj način pokazati zapravo da sve ono što Europska unija radi ulazi u svaku poru našeg života i da je zbog toga važno zapravo uzeti stvar u svoje ruke i sudjelovati na samim izborima. Hoćemo onda pozvati još jednom građane kad su nam izbori? Apsolutno. Dakle, 26. svibnja ove godine, nedjelja. Znamo da će vjerojatno to biti lijep proljetni dan, ali određeno mali dio tog dana bi trebalo iskoristiti isto za izlazak na izbore i zapravo stvarno preuzeti stvar u svoje ruke. Odlično, hvala vam puno. Hvala. Eto, mi isto zovemo sve da se priključi u što većem broju na izborima i dođite nam svakako opet. Hvala lijepo.